Dobra večer, podrži slavi primetime-a. Za početak, ajmo ponoviti sve o razinama podrži slava koje smo složili od neki dan. A smislili smo levele za naše YouTube i Patreon podrži slave. Pa tako, za prvi level, knez podrži slav za 2 eura. 1,99 borna. Da, nismo to mi odabili, nego se YouTube ugledao na Ivicu Todorića. Dakle, za 1,99 eura dobivate titulu kneza podrži slava i nedeljno premijerno gledanje prime time-a. Ostali će morat pričekat ponedjeljak. I pristup našem live streamu, takozvanom FAQ, FAQ, FAQ. A na drugom levelu, kralj podrži slav, za svega 3,99 eura dobivate sve isto kao i knez podrži slav, ali još i mogućnost postavljanja pitanja za vrijeme našeg live streama, takozvanog FAQ-a. I idete na zid zahvale na kraju svake epizode. Dobivate posve novi video segment kojeg smo nazvali Prime Time of the Record. Ali to nije naravno sve. Na trećem levelu, car podrži slav, za simboličnih 7,99 euro mjesečno pretplate dobivate sve što i knez i kralj podrži slav, ali i usmenu predaju, takozvanu oralnu zahvalu unutar emisije, i snimit ćemo vam personalizirani video za rođendane, za krstitke, krizme, vjenčanja, sprovode i svećenička zaređenja. Jednomjesečno ćete dobiti naravno i video komentar neke stare epizode primetime-a. Ali vjerovali ili ne, ni to nije sve. Za sitnicu od 49,99 eura na četvrtom levelu Pape Podržislava dobivate sve što i knez i kralj i car Podržislav, ali i dobivate posebno mjesto na odjevnoj špici kao dio tima emisije Prime Time, plus majicu po vašem izboru. I ovo je naravno tek početak. Plan je da se sve ovo dalje razvija. Za one koji još nisu shvatili kako funkcionira membership ili ti na hrvatskom članstvo, ispod svake naše epizode imate gumb koji je na engleskom join, na hrvatskom pridružite se. Nakon toga iskoči vam prozor na kojem izaberete koji level podržislava želite biti i nakon toga pripremite kreditne ili debitne kartice. Da, I ujedno u opisu naših videa imate i naš PayPal i IBAN, ako se već palite na direktne uplate. I zapamtite, ne moraš biti slav da bi bio podrži slav. E pa, kako sad imamo već nekoliko papa i careva podrži slava, red je i da im se oralno zahvalimo. Ne tako oralno, nego usmenom predajom. Stoga, veliko hvala carevima podrži slavima. Pacemaker, Tandaric, David Blažević, Nikola Jurjev, Boris Subotić, VK, Marko Kovacic, Marko Čubrić i Antoniju. Posebna zahvala našim papama Silviju Rastovcu, Adonisu Ajoubu i papisi Nadi Pavlović. A kraljevi podrži slavi zajedno sa već spomenutim carevima i papama bit će i na kraju epizode istaknuti na zidu zahvale. Hvala još jednom svima. Dobro večer i dobrodošli u Tripetri, zvuči kao triper, triper epizodu primetime-a, obavezno penicilin posljednje. A danas je, kao što znate, iz prvih 15 minuta svake informativne emisije, pa evo i iz naše neinformativne, za katolike Uskrs. A za one koji nisu katolici, dan kada žderu francusku salatu. E sad, kako ja ne volim francusku salatu jer me podsjeća na to kako bi francuska salata izgledala da je iz povrećaš, isto dakle, a nisam ni katolik, meni je običan dan, kao što mi je i sutra običan dan, a nekima je sveti dan, dan uskrsnuća njihove puke kvisliške tvorevine. Ipak, konačno će im postati skupo čestitati si taj 10. travanj s tradicionalnim NDH pozdravom koji se u međuvremenu nije dekompromitirao, niti će. Samo je poskupio. Stigla i vas inflacija, vastaše, bez obzira na židovsko zlato koje ste pokrali. U javnoj raspravi su izmjene zakona o prekršajima protiv javnog reda i mira iz 1977. kojima se predlažu drakonske kazne.
Tako se predlaže kažnjavanje ustaškog pokliča kao i drugih neprimjerenih simbola ili pjesama, i to novčanim kaznama od 700 do čak 4000 eura. Ista kazna predlaže se i za plasiranje lažnih vijesti, neovlašteno pucanje iz vatrenog oružja te vrijeđanje službene osobe. Duvajte ga, vastaše, nema više Za dom spremni ni u Kninu sa skeom, ni na početku Čavoglava da vičete Za dom spremni. Dobro, što ovo znači? Pa nisam ja izgovarao Za dom spremni kao da izgovaram Za dom spremni, nego kao oni koji bi izgovarali Za dom spremni kao za stvarno, ne samo da pričaju Za dom spremni. Kao što Za dom spremni sad ja pričam. Dobro, tko ove kazne ispisuje? Sudac za prekršaje? Ma nek si mater. A da, još 4000 eura za vrijeđanje službene osobe, da, to je isto novo. I sad sve ovo samo jer sam prepričavao pozdrav, a ne kao da sam digao desnicu i rekao Za dom spremni. Evo opet. E pa dosta sranja! Aha, sad ste mi naplatili i neovlašteno pucanje iz pištolja. Vidim, mnogi svatovi će bankrotirat. No dobro, dobro, shvatio sam, ali zbilja nisam zaslužio ovakav tretman. Ok, a zašto sad ovih zadnjih 4000 eura? Širio sam lažne vijesti kako ne zaslužujem ovakav tretman, a zaslužujem. Dobro, dobro. A vidjet ćemo još hoće li naplaćivati te lažne vijesti, jer ne sviđa se to svima. A Mostova člana odbora za pravosuđe smeta pak prekršaj o širenju lažnih vijesti. Ne mogu načelno reći da vidimo da idemo u smjeru jače represije. Sad vidimo isto tako u ovim najavama koje sam čitao u dnevnom tisku, najave dakle gdje će se kažnjavati zbog širenja lažnih vijesti. Ja postavljam pitanje, tko će to definirati, što su to lažne vijesti? Mogu ja definirati što su lažne vijesti, gospodine Grmoja? A lažne vijesti su, na primjer, ono što je Most radio na izborima 2020. kad su angažirali braću Macan i njihovu tvrtku Mac Elite, koja je stvorila 49 portala s domenom stvarnost.hr, a preko kojih su onda plasirane čudnovate ankete po kojima se škoreni birači eto baš okreću Mostu kao čvršćoj opciji koja sigurno prelazi izborni prag. Plus, složili su izgodnu Facebook stranicu Žetončići 2020. preko koje su udarali po Domovinskom pokretu kao onome od kojeg treba pobjeći. Tako da zbilja shvaćam zašto se Grmoji i Mostu ne sviđaju kazne za širenje lažnih vijesti. Mogli bi ih se naplaćati u buduće. Osobito jer ih na idućim izborima čeka opaka konkurencija. Ja za svih 10 izbornih jedinica imam ljude. Ali sad mene ljudi zovu izvana, jer mi bi vam bili u ovoj izbornoj jedinici, onaj mi bi bio u ovoj, javljaju mi se, razumijete, dnevno. Pa ćemo biti izbrani na taj izbrani. Ne bude Marić. Budite sigurni. Ivice, zovite ljudi iz 10 izbornih jedinica zbog tvoje stranke koju ćeš osnovat. Baš iz svih 10 jedinica. Ivice, pa lažne vijesti sad koštaju 4000 eura, jesi normalan? Podakle tebi sad 4000 eura da plaćaš to? Ti jadan, imaš samo dvorac na brdu, a u njemu 4 obitelji žive kako si se pojadao na ovoj presici. Puno je to ljudi. Garant nekad hoćeš na WC, a svaki od 20 WC-a u Kulmerovim dvorima bude zauzet. Nije lako. I ne treba ti tih 4000 eura troška za širenje lažnih vijesti. Osim ako to nisu glasovi u glavi iz 10 izbornih jedinica, onda se uvijek možeš izvući na ludilo. Ako ne zbog toga, onda zbog objave citata Branka Horvata na svojoj Facebook stranici. Kako bi vi objasnili da prvak pljačkaške privatizacije u Hrvatskoj, čovjek kojem je HDZ povoljnim kreditima omogućio poslovni uzlet, onih godinama donirao novcima, obitelj Tuđman kobasicama, kako bi vi objasnili da takav čovjek citira pokojnog Branka Horvata, svjetski uglednog doktora ekonomije, valjda najvećeg teoretičara samoupravnog socijalizma kojeg su i američki ekonomisti nominirali za Nobelovu nagradu, čovjeka koji je prezirao HDZ, Tuđmana i ekonomski model koji nam je izrodio Ivicu Todorića, Agrokori, Kulmerove dvore. Kako bi vi objasnili to da Ivica Todorić citira Branka Horvata ičim drugim osim ludilom, neuračunljivošću i demencijom? Čak i sam citat, za koji ne znam je li stvaran ili ga je Borna izmislio za izgubljene mudrosti, ali bio istinit ili ne, opisuje našeg Ivicu iz 90-ih, 2000-ih i dobrog dijela 2010-ih.
I sad bi eto Ivica da osniva stranku i da se zajedno bori za nas i naše bolje sutra. A? Zbilja, Asu, a ti si bio 27 godina, a? Donirao HDZ, kontrolirao medije, ispod cijene dobivao državnu zemlju, uništavao male poljoprivredne proizvođače, ilegalno i besplatno ljetovao na državnom otoku. Ali da se razumijemo, želim mu iskreno da kao i svaka prevarena, ostavljena i osvetoljubiva bivša dođe glave svojim bivšem partneru HDZ-u, nek ih slobodno provuče kroz blato, raskrinka oko njihovog Lex Agrokora, nek osramoti DORH i vještake i vještice, nek izgube arbitražu. Meni je ovo kao u Godzili, kad onaj znanstvenik prije sukoba leteće Kaiđua i Godzile kaže. Let them fight. Da, borite se do smrti, oči si povadite, grkljene prerežite, dvorce zapalite. Uostalo možda Ivica pobjedi HDZ na izborima, možda sam lud ja, a ne Ivica. Pa i s druge strane oceana jedan čovjek s milijardama i zlatnim neboderom uspije uvjeriti običan puk i sirotinju s 2-3 posla radnike koji krpaju kraj s krajem, da je on, milijarder, jedan od njih. Izabrali su ga za predsjednika jer je srao po toj eliti koja je sam dio cijelog života. Neodvojivo od elite, ali tako prizeman i stvaran za siromašnu raju, jer on toj eliti sve skreše u brk. On je iskren, on se ne pretvara, on je lažnjak, on je naš. I naravno sada njemu takvom, jednom od nas, oni sude. Nema lisica, bjegunačke fotke, analnog pregleda na droge, a to sve obični ljudi moraju proći, ali on je jedan od nas i sude mu. Nisam kriv, rekao je bivši predsjednik u povijesnom procesu na sudu gdje snimanje nije bilo dopušteno. Nakon saslušanja nije odgovarao na pitanja novinara u kako ga naziva neprijateljskom Njujorku, već se odmah vratio na Floridu. 234 godine državnosti, a tek sad ste prvi put optužili bivšeg predsjednika. Mi smo nakon samo 29 godina državnosti optužili svojeg bivšeg premijera. Tko je sad razvijena demokracija i republika sa snažnim institucijama i strogom trodiobom vlasti, a? Ali da, Donald Trump kaže da nije kriv. To jest, da nije platio novcem od kampanje porno zvijezdi da šuti o tome kako je s njom spolno općio, baš dok mu se žena Melania oporavljala od poroda. I baš kao i kod Zdravka Mamića, i ovdje imamo problem da ljudi ne poštuju mito. Stormy Daniels je dobila novac da ne govori nikome baš o tom seksu sa Trumpom, a ona čitavu knjigu napiše o tome. Knjigu! Mislim, naravno da je Trumpu zapravo drago da svi znaju koga je on sve jebao, pogotovo ako se pročuje da je to porno glumica, jer to je taj tip muškarca koji voli skupljati recke, ostarjeli fuckboy koji se voli pohvaliti u sauni i na golf terenu svojim poduhvatima. Ali ipak je biznismen. I ako nešto plati, to očekuje dobiti. A ovdje ipak htio šutnju. I nije je dobio. I još je na sudu završio. Umjesto da su na sudu oni što varaju kupce, poput Stormy Daniels, koja prodaje svoju šutnju, a onda ipak propjeva. I istražiteljima i izdavačima knjiga. Pa gdje su te udruge za zaštitu potrošača pornoglumica? Trump je žrtva prevare. Evo neka sam kaže. A tamo puno prijateljske atmosfera i napad na američke institucije. God bless you all. And I never thought anything like this could happen in America. Never thought it could happen. The only crime that I have committed is to fearlessly defend our nation from those who seek to destroy it. For our elections were like those of a third world country. And now this massive election interference at a scale never seen before in our country, beginning with the radical left, George Soros-backed prosecutor Alvin Bragg of New York. Čekaj, George Soros, onaj George Soros što se prema svjedočenju predizbornih plakata desnih stranaka miješao u lokalne izbore u Zagrebu i podržavao Tomislava Tomaševića, taj Soros ima vremena, volje i para da se bavi još i američkim pravosuđem i izborima za predsjednika Amerike. Pa jebote, mislim da Parizer više neću razrezati, možda ima Sorosa unutra.
E, ali ono čega sigurno nema uz Donalda Trumpa je njegove supruge Melanije. Zbog nekog razloga nije bila uz njega na ovom skupu podrške. Ne znamo zašto. Ako Trumpa lažno optužuju za sve ovo, ako nije plaćao nečiju šutnju, jer nije bilo potrebe za plaćanjem šutnje, jer nije zalegao sa Stormy Daniels za vrijeme Melanijinih babinja, onda bi Melanija bila tu, zar ne? Ako je nema, ali pa to je nemoguće, pa najkonzervativniji američki kršćani podržavaju Trumpa. Zar bi oni stali iza razvratnika koji krši bračne zavjete dok mu je supruga u posebno osjetljivom razdoblju nakon poroda? Nikada. Sve ovo lov na vještice, ali nije jedini. Nije porno zvijezda Stormy Daniels jedina koja Trumpu visi nad glavom. Ako bi šutjela, tu je i slučaj poticanja na nasilje prilikom upada na Capitol 6. siječnja, zatim slučaj pokušaja utjecanja na izborni rezultat u Georgiji, te onaj službenih dokumenata koji su se nekako našli u njegovoj rezidenciji. Slučaj Georgije možda je i najteži. Istražitelji vjeruju da imaju nepobitne dokaze o Trumpovim planovima. I just want to find 11,780 votes. Bome pozamašna hrpa zlodjela, ali s obzirom da američki zakoni ne poznaju kaznenu odgovornost kao razlog da to spriječi nečiju kandidaturu za predsjednika, Trumpu ne preostaje ništa nego ići do kraja i pobijediti na izborima. A onda ako već bude osuđen ili u zatvoru, može iskoristiti svoje predsjedničke ovlasti i samo pomilovat se. Da se bar malo više samo pomilovavao, a ne milovao spornim glumicama, ne bi sad bio u ovim problemima. Ali imamo mi svoji problema ovdje s ove strane rijeke Rio Atlantic, pa pustimo Amere njihovima. Za početak, ovaj tjedan je bilo užasno hladno, a tek vjetar, to je puhalo, to je raznosilo vrećice, stiropor sa fasade i Vladimira Šeksa. Uoči sjednice predsjedništva HDZ-a, više po sistemu, ima slike, nema tona o izmjenama zakona. Ajme, kako ga vjetrusina zanosi, je. Ljulja li se, Šeks, ljulja te, tura i posreće. Zbog vjetra, naravno. Vjetra, zar ne? Pa ček drugog bi lelujao ovako nego od vjetra. Pa puše, ono, sjevernjak ili južnjačka utjeha. Nešto od toga sigurno je. Ono što sigurno puše je propuh u glavi ministra Banožića, čiji pretprošlotjedni izlet u Odesu i engleski jezik nije prošao s nekim sankcijama pred, šta ja znam, Međunarodnim sudom za jezične zločine, pa se momak osokolio i snimio svoj vodič za engleski jezik. Vaše dijete pokazuje iznimno zanimanje za izazivanje patnje kod raznih vrsta životinja, no u isto vrijeme njegovo znanje engleskog jezika nije tako sjajno kao njegova krvožednost. E pa, imamo dobre vijesti za vas, jer tu je DVD i Blu-ray engleski za glupane i lovce Marija Banožića. I'm glad to be in your country again. We have on the all governmental process, so one of them is helicopters. Kako vrhunsko baratanje engleskim vokabularom, sjajna dikcija, perfektna rečenična konstrukcija. Bome, ministar Banožić je ubio engleski kao Bambijevu mamu. Želite biti točno takav bolesni manijak iza engleskog jezika. But brave leadership makes Ukraine successful in this fight. Kad bi barem selitba u nezasluženi državni stan bila ovako jednostavna kao što je jednostavno poznavanje engleskog jezika u ministra Banožića. Ali zapravo je upravo tako. Dosegnite tu razinu niskosti morala i znanja. On condemnation of Russian unjustified and unprovoked aggression goes beyond the borders of your country. Uz engleski za glupane ministra i lovca Marija Banožića dođite i vi na razinu znanja B2, koju si je ministar samo procijenio u svom životopisu. Što znači B2? Level B2 corresponds to a more advanced, more independent level than previous levels. A B2 user can communicate easily and spontaneously in a clear and detailed manner. Ako niste razumjeli što to znači, e pa imamo sjajne vijesti za vas. Ni ministar Banožić to očito ne razumije. Dakle, vi ste već na samoprocijenjenoj B2 razini. Čestitamo. We'll also do it through available mechanisms in
the European Union. O ovom vrhunskom jezičnom priručniku za samopomoć u engleskom jeziku, Oksfordska katedra za jezike izjavila je da je riječ o epohalnom genocidu nad jednim jezikom, usporedivim sa genocidom što su ga činili engleski kolonizatori diljem svijeta. Naručite već danas i za samo 99 eura omogućite svom mališanu psihopatske sklonosti da ubija životinjice, laže i vara na svakom koraku, sve dok ne postane ministar u vladi Republike Hrvatske. I'm confident you will be victorious. Kakva promaja od čovjeka. I kad smo kod promaja, a i da se vratimo na vjetrove, ne samo one koji zibaju Vladimira Šeksa, nego ovi neki novi vjetrovi što uhite nekad nekoga tko i nije iz HDZ-a. Nova akcija europskog tužitelja, ovog puta policija je na vrata pokucala direktoru Međimurskog Tehniksa Đuri Horvatu. Stigla je hitna jer mu je pozlilo. Mediji su zabilježili dolazak hitne, jel znate što se događalo? Da, ima problema sa zdravljem u visokoj životnoj dobi, jako je to potreslo i jednostavno više mi je govorio o svom poštenju kako je to moguće nego o bilo čemu drugom. Uhićeno je ukupno 5 osoba i to zbog malverzacija s europskim novcem prilikom izgradnje sortirnice u Rijeci. Činjenice koje se provjeravaju odnose se na 5 osoba i jedno trgovačko društvo za koje se sumnja da su počinili kaznena djela zlouporabe položaja i ovlasti vezano uz postupke javne nabave, a u okviru projekta izgradnje postrojenja za sortiranje prikupljenog otpada u Mihačevoj Dragi. Pa konačno više da se institucije ove zemlje otarase pogubnog, udbaško, kriptoboljševičkog, retrokomunističkog utjecaja i počnu konačno uhićivati te prljave metalike i komunjare, a ne uvijek Hrvate i katolike iz HDZ-a, kao da smo još u Jugoslaviji, a ne u Hrvatskoj. A sad je dosta. Sad je pala bogata SDP-njara ovaj Đuro Horvat, crveniji od Marksa i Lenjina, a gori od Save Kovačevića i Koče Popovića zajedno. U međuvremenu prozivanja lijevih i desnih i na društvenim mrežama, a municije ima, jer iako član SDP-a, poduzetnik Đuro Horvat igrao je na sigurno, pa je donacijama častio i druge stranke. Uoči parlamentarnih izbora 2020. Horvatova tvrtka Tehniks obuhvatila iznimno širok politički spektar. Donirao je svojoj stranci SDP-u 10.000 kuna, stranci s imenom i prezimenom 10.000, ali i zazivačima s desnice, Domovinskom pokretu također 10.000, a dao je i reformistima 5.000 kuna. Na lokalnim izborima 2021. tvrtka Tehniks uplatila je SDP-ovom kandidatu za župana Mariju Medvedu 10.000 kuna, Stjepanu Kovaču, SDP-ovom kandidatu za gradonačelnika Čakovca koji je kasnije procesuiran zbog lažiranja prijetnji također 10.000, ali i HDZ-ovom kandidatu za gradonačelnika Preloga Ljubomiru Kolareku 20.000 kuna. Evo opet. Opet ista stvar kao kod Zdravka Mamića i Donalda Trumpa. Opet se ne poštuje mito. To jest donacija, a sve vas je čovjek donirao, a vi ovako. I lijevi i desni. Svi ste sisali Đurinu sisu, jer Đura ima tešku sisu. A sad ste ga ostavili na vjetrometini. Ali kao niste vi krivi. Nije to do vas. To sve ovo europsko tužiteljstvo da ga možete kontrolirati, pa ne bi ni ovi drugi bili uhićivani. Proklete neovisne institucije. Ali hajde malo da se zabavljamo, ajmo gledati SDP-ovce kako su zasrani. Koliko znam, to je jedini slučaj gdje su tražili određenu dokumentaciju, ali kažem, grad Rijeka i sva naša komunalna društva bila su više nego susretljiva i davali su sve informacije koje su od njih bile zatražene. I naravno da događaji poput ovoga nisu nimalo ugodni. Nije ugodno. Malo je beda. Baš vam je teško, loše se osjećate. A možda da pitate eksperte iz HDZ-a kako se oni nose s bedovima? Kakva sredstva za smirenje koriste? Iskreno, meni se nekad čini kao da su otišli na nekakav kirurški zahvat i svi si odstranili centar za sram. Doslovno, dok na televiziji gledaju stranačkog kolegu s lisicama na rukama, ni da se cimaju, osjećaju malodušnost ili nešto slično, nego udahnu i nastave krast. Još odlučnije. Ali, evo da vidimo kako guštaju u ovoj endemskoj pojavi da nije netko iz njihove stranke na putu za pržun. HDZ može malo odahnuti, napokon nije netko njihov. Sada vidimo da je vlada jedan muk i u SDP-u i kod oporbenih stranaka koji više ne zazivaju primjerice glavnu državnu odvjetnicu da dođe u Sabor, da se očituje zašto DORH ili USKOK nije pokrenuo ovaj postupak, nek je to napravio EPO. Dakle, sada više nema prozivanja
niti lidera, dakle recimo gospodina Grbina, da li je s tim bio upoznat, da li su oni pokrovitelji korupcije. To su vrlo jasni pokazatelji tih dvostrukih mjerila i licemjerstva koje sada dolaze od strane oporbe. Rekao bih da je ovaj Habijan rijetko glup čovjek, no u tom i takvom HDZ-u zapravo jedan od pametnijih njihovih zastupnika, iako i dalje glup, no u njihovom prosjeku pametan. Naprimjer, prozivanje državne odvjetnice išlo je od toga da je od Gabi Žalac odustao i DORH i USKOK, no EPPO je vidio da taj slučaj ima mesa. Ovaj slučaj od početka vodi EPPO, a DORH i USKOK nisu bili ni blizu. Gdje je tu paralela? A drugo, kako vođa oporbe Grbin bez ikakve izvršne ili sudbene ovlasti može biti onaj koji je nešto znao ili pokrovitelj korupcije? Mislim, frajer ni SDP ne zna voditi, a ti bi ga stavio u udruženi zločinački poduhvat. Ha! Ali nije Habijan čak ni najsmiješniji HDZ-ovac kad je riječ o ovom slučaju. Pa iznenadilo me, jer evo dok smo se vozili ovamo prema Karlovcu, vidjeli smo vijest, dakle kao i vi iz medija. Ono što mogu samo kazati je da mi kao ministarstvo, kao upravljačko tijelo za potrošnju europskih fondova, imamo svoj sustav kontrole trošenja europskih fondova, da surađujemo sa svim tijelima koje se bave kontrolom trošenja europskih fondova. Ministar Erlić je bio iznenađen. Zbilja! Prikapa, tvoje ministarstvo bi trebalo preimenovati u Ministarstvo regionalne propasti i krađe fondova Europske unije. Da nije bilo pijanog župana Dekanića da vam prekine niz, pa sve se zadnjih mjeseci godina svodi na to koliko je koja bedevija iz HDZ-a i poneka iz SDP-a ukrala novaca preko tvojeg ministarstva. On je iznenađen. Pa budi iznenađen kad neko nešto ne ukrade ili kad vlada ne popusti pod pritiskom PPD-a. Unatoč buri u sektoru plina i kritikama moćnog PPD-a, HERA ide dalje s izmjenama metodologije po kojoj se određuje tarifa za plin kućanstvima. Na sjednici Upravnog vijeća HERA-e, održanoj 4. travnja 2023. donesene su izmjene i dopune metodologije utvrđivanja iznosa tarifnih stavki za javnu uslugu, opskrbe plinom i zajamčenu opskrbu, a koje će biti objavljene u Narodnim novinama. Izvješće o provedenom savjetovanju koje će sadržavati zaprimljene primjedbe i prijedloge kao i HERA-ina očitovanja na iste bit će objavljeno nakon objave izmjena i dopuna metodologije u Narodnim novinama. Iz HERA-e će dakle pisanim putem odgovoriti na kritike da nova metodologija ugrožava poslovanje javnih opskrbljivača poput Gradske plinare Zagreb Opskrba. Javnu polemiku s PPD-om ne žele, no zato su u vladi čini se itekako čuli što govori domaći energetski div. Pa naravno da su čuli, jer konačno netko u ovoj zemlji i ovoj epizodi poštuje mito. To jest, nije to mito, nego donacija. To jest, nije ni donacija, nego posudba. Pavao Vujnovac je još prije 9 godina posudio, donirao, podmitio, kako vam drago, HDZ s 4,2 milijuna kuna i HDZ je to vratio. Ali je i zapamtio tu uslugu, pa kad danas Pavao grakne oko metodologije plina, HDZ to poštuje. Jer HDZ je ipak pošteniji oko mita od osječkih sudaca i pornoglumica. Ali ne zaboravimo, PPD i Pavao Vujnovac ne bune se oko metodologije jer se to njih tiče. Ne, oni su samo dobavljači. Oni su ovdje iz dobrote plinskog srca svoga zabrinuti za opskrbljivače koji bi sad mogli propasti zbog tih niskih cijena. To što opskrbljivači kupuju plin od dobavljača, na primjer PPD-a, pa ako propadnu opskrbljivači neće imati tko kupovati plin od dobavljača, to nema nikakve veze s ovom PPD pobunom. Plin će lijepo biti jeftiniji za sve građane koji troše plin, a onda će iz državnog proračuna, kojeg pune i oni koji se griju i ne griju na plin, biti nadoknađeni ti gubici opskrbljivača koji će preživjeti, a onda će i dobavljači u konačnici imati kome prodati svoj plin. Znači, točno kako je PPD i rekao, njih se ova metodologija ne tiče. Direktno. Ili recimo kad prije dosta godina Pavao Vujnovac i Ivan Vrdoljak sjede na parkiralištu u gluho doba noći u autu, što rade? Pa ili si puše ili dogovaraju liberalizaciju plinskog tržišta, nema trećeg. Siguran sam da kad im netko spomene taj susret na parkingu, da odmah biraju opciju da je bilo nekakvo pušenje u pitanju.
Ali sve ovo o svetosti PPDA i Vujnovca ipak ne puši jedan čovjek iz vlade. Jedan čovjek je ostao iza, u džungli, sam. Viče svima nama, get to the chapa! A on će ostati iza da se uhvati u koštac s nevidljivim neprijateljem. Izišao je pred medije da kaže da je pod pritiskom brojnih interesnih grupacija. Ova ovdje značka koju nosim na odijelu, ta značka nije radi šminke, nego zato jer tu leži moja lojalnost i ne postoji pritisak koji će me zaustaviti u obrani hrvatskih interesa i obrani hrvatskih građana. I ne postoje politički poeni koji su mi važniji od toga da štitim interese Hrvatske od predatora koji misle da je Hrvatska njihov bankomat. Ma to te ja pitam, Davorinko Filipoviću, ti si naš Schwarzenegger u džungli i boriš se s nadmoćnim i nevidljivim neprijateljem. Samo tko je taj P predator? Ha? Znamo da ima uređaj za nevidljivost, ali ako ga raskrvariš, onda ga je lakše pratiti, a i ubiti. Jer ako krvari, možemo ga ubiti, kaže stara Švarcijeva mudrost. A kad se riješimo uređaja, tu je i dalje ta ogromna maska. No skinut će on kad ti dođe na Megdan i onda ćemo mu vidjeti lice. A ti ćeš, Davorinko, tada zaključiti da je on one ugly motherfucker. Samo čuvaj se, Davorinko Čvoroviću. Već si paranoičan da te prisluškuju gospođa Mamić, koja usput budi rečeno kaže da Filipović ima politički eros. E, ona dolazi na TV i potvrđuje ovo sa prisluškivanjem. A čuli smo i da razgovaraš s ljudima iz sigurnosti WC-a. Ali nisi se zapitao, nije li taj tvoj badge sa hrvatskom zastavicom na kojeg si tako ponosno pokazao, nije li on prislušni uređaj? I nije li tvoj glavni savjetnik Lovrinčević dioničar Peveksa, jednako kao i Pavao Vujnovac? Nadam se da te nismo gurnuli preko ruba tvoje paranoje, jer nekako bi ti bili čak i skloni povjerovati u sve što tvrdiš za sebe, Davorinko, samo da nisi član Hrvatske predatorske zajednice koja Hrvatsku koristi kao bankomat od početka 90-ih. Ali kažem, možda si zbilja iskren za razliku od ovog tipa. Ovo su samo neke od 60 slika razgovora iz WhatsApp grupe OA Koridor 2 Zapad. U grupi su kontakti niže i više rangiranih policijskih službenika. Razgovori datira iz 2019. i 2020. godine. Vide se fotografije grupa migranata, informacije o položaju gdje su uhvaćeni, a u jednoj od poruka se traži 5 marica za prijevoz i odvraćanje migranata uhvaćenih u blizini Velike Gorice. Ministar tvrdi sve je to dio komunikacije u borbi protiv krijumčara. Odvraćanje, i to na lokacijama daleko od granice. Odvraćanje vam je odvraćanje pojedinca od činjenja kaznenog djela ili bilo koje propisne radnje. Što je protuzakonito? Odvraćanje migranata. Imaju svoja prava po zakonu međunarodne zaštite. Ja vam kažem da ih ostvaruju. No, u Centru za mirovne studije odgovaraju kako upravo ovaj primjer govori o nezakonitom djelovanju policije. Ako govorimo o području Velike Gorice, govorimo o dubini hrvatskog teritorija, a o odvraćanju ne možemo govoriti iz dubine teritorija. Dakle, tu je vrlo jasno da se radi zapravo o nezakonitom protjerivanju grupe osoba, jer se spominju, dakle, marice koje je potrebno dovesti kako bi se osobe onda transportirale dalje do granice. Kažu brojna svjedočanstva policajaca i migranata, dvije presude Međunarodnog suda za ljudska prava i cijeli niz dokaza proteklih godina upućuju na kršenje zakona i ljudskih prava kad je riječ o postupanju prema migrantima. Od početka krize, je li bio i jedan slučaj da su migranti uhvaćeni daleko od granice, stavljeni u maricu, vraćeni na granicu bez da im je ponuđena azil i međunarodna zaštita? Ne. Nije? Ne, da im nije ponuđena azil ili međunarodna zaštita, ne. Čitanje ljudi nije moja jača strana. Previše sam ekstrovertiran da bi znao ljude izanalizirati kao neki kvalitetan introvert. Ali jebaš mi sve. Božinović ovdje laže koliko je dug i masne kose. Ne samo što sve što je rekao nema nikakvog smisla s obzirom na otkriveno u porukama, nego to davanje odgovora. Hajde stavite se u cipele ministra policije i to poštenog, iskrenog, sposobnog, otvorenog. I dođe vam ovako nešto, ove poruke. A niste zbilja znali za to. Bili bi malo poljuljane vjere u sebe, svoje sposobnosti, a pogotovo u ljude ispod sebe. I okej, možda je sve montaža, ali što ako nije?
I da vam novinar postavi ovako direktno pitanje, pa zastali bi malo, pola sekunde, rekli bi da koliko je vama poznato ne, ali sve ćemo istražiti i provjeriti. Ali ne i Božinović, on je jedva čekao, usta su mu bila napeta puška, čekao je samo da novinarka završi ili udahne da može ispaliti ovo ne. Zato što samo čovjek koji laže može biti 100% siguran u svoj odgovor i spalit će ga neprirodno brzo. Ali kako rekoh, ne znam čitati ljude. Laku noć.